U ovom videu ćemo vidjeti kako se koristi geometrijska perspektiva. Geometrijska ili linearna perspektiva je monaliza među perspektivama. Najpopularnija je, najpoznatija i najviše se koristi. Nastala je u 15. stoljeću u Italiji kao pomoć u projektiranju građevine, a od tada su ju preuzeli i slikari koji su ju koristili što je češće moguće u svojim kompozicijama. Tako je i danas. Kada želimo konstruirati iluziju trodimenzionalnog prostora, onda se koristimo perspektivom. Ako ste gledali naš prošli video o prostoru, to jest perspektivama, onda ste mogli vidjeti kako funkcionira ova perspektiva. Ovo će biti vrlo kratak video u kojemu ćemo vidjeti kako ona izgleda na dijelima iz povijesti likovne umjetnosti i kako ju pronaći jednostavnim ucrtavanjem. Za početak ćemo pogledati ovo dijelo iz bizantske umjetnosti. Ako imate osjećaj da vam tu nešto ne štima, u pravu ste. Ovaj stol je prikazan u vrlo čudnoj perspektivi. Izgleda kao da je nagnut prema nama i kao da će ovi tanjuri skliznuti s njega. Čak su i oni prikazani čudno, ne prate kut iz kojega je prikazan stol, nego imaju svoju neku perspektivu. I o ovome smo pričali u našem videu o prostoru. Stol je prikazan u takozvanoj obrnutoj perspektivi, prema kojoj su oblici manji kada su nama bliži, a veći kada su udaljeniji od nas. Zato ju i zovemo obrnutom. Mi ćemo sada popraviti ovaj stol i vidjeti kako bi on izgledao prikazan pomoću geometrijske perspektive. Kad kažem popraviti, uzmite to sa malim odmakom, jer ne mislim da išta u umjetnosti treba stvarno popravljati. Ovo djelo je nastalo u svome vremenu i ima svoju vrijednost takvo kako je. To što mi koristimo geometrijsku perspektivu koja najtočnije dočarava naš osjećaj skraćenja prostora, ne znači da je ona jedina ispravna. Ovo je likovna umjetnost. Ovdje imamo svu moguću slobodu izražavanja. Nebo može biti zeleno, trava može biti plava, sve je dopušteno. Dakle, kada kažem da ovo djelo popravljamo, to je samo za potrebe ovoga videa koji demonstrira geometrijsku perspektivu. Ok, dosta sam rekao, pa idemo početi raditi. Kako ovaj stol izgleda sada u geometrijskoj perspektivi. Prvo smo trebali odrediti kut iz kojega bi on mogao biti u skladu sa likovima koji za njim sjede. Odredili smo točku očišta u kojoj će se dijagonalne linije stola spajati, a ta točka se nalazi sa desne strane, ali je izvan kadra. Kada smo riješili konstrukciju perspektive, onda nam je ostalo samo ucrtati stol, a odlučio sam i tanjure prikazati u istom skraćenju, pa sada oni prate isti kut iz kojega vidimo i stol. Naša sljedeća vježba je nešto što se inače radi u školi i vrlo je jednostavno. Zadatak je na likovnom dijelu iz renesanse pronaći i ucrtati konstrukciju geometrijske perspektive. Ovo nije teško, ali ako ste jedna od onih osoba koja se još uvijek muči sa ovakvim vježbama, onda će vam moja demonstracija dobro doći. Izvećemo ju na 3 različita primjera, ali u osnovi je sve to ista stvar. Ljepota ovakvih vježbi je što ne morate ništa bubati na pamet. Sve što trebate već se nalazi na samoj slici. Tako u ovom slučaju samo trebamo pratiti jednu stvar. Pronaći dijagonalne linije, one linije koje izgledaju kao da odlaze od prednjeg plana u dubinu slike. To su linije koje stvaraju iluziju sužavanja prostora. Ako pratimo njih, onda ćemo pronaći točku u kojoj se linije spajaju i tada smo riješili zadatak. Ovdje imamo 3 renesansne slike. Čudo hostije Paola Ucella, Mazačovo sveto trojstvo i bičevanje Krista Piera della Francesca. Pa počnimo.
ovo je kratka i jednostavna vježba. Na sve 3 slike točka očišta je praktički na srednjem dijelu, ali na različitim razinama. Na prvoj slici je doslovno u središtu, na drugoj je ispod razine likova, a na trećoj je u donjem dijelu kompozicije, ali iznad razine na kojoj likovi stoje. Ove točke smo našli tako što smo jednostavno pratili dijagonalne linije. Točka očišta se nalazi na liniji horizonta koju smo ucrtali na kraju kad smo znali gdje je ta točka. Primijetili ste kako je na sva 3 primjera ovo geometrijska perspektiva sa samo jednom točkom očišta. Međutim, postoje i primjeri u kojima imamo 2 ili 3 očišta, pa skraćenja prostora i oblika mogu biti puno dramatičnija. Ako se pitate u kojem programu sam radio ovu vježbu, to je Autodesk Sketchbook koji ima odlične alate za ucrtavanje perspektive, pa mi je taman poslužio za demonstraciju, ali vježbu je lako izvesti i običnim ravnalom na papiru. I to je to. Ovo je bila brza i jednostavna vježba. Nadam se da je nekome bar malo pomogla i da vam je barem bila zanimljiva za pogledati. Ukoliko ste zainteresirani za teme iz kreativnosti, likovne umjetnosti i dizajna, ostanite ovdje s nama i dajte nam podršku tako što ćete se pretplatiti na naš kanal. Vjerovali ili ne, YouTube postoji preko 15 godina, a neki ljudi još uvijek ne znaju da je pretplata besplatna. Vjerojatno je kriva ta riječ pretplata. Slobodno se pretplatite. Besplatna je. A? Param pam pš. Hvala vam na gledanju i toliko od mene za sada. Vidimo se.